Ako želiš biti psihički jak, fokusiran i miran kad svi drugi pucaju, onda ovo mora postati tvoj svakodnevni trening. Prva navika. Počni dan s namjerom, ne s kaosom. Ne poseži odmah za mobitelom. 5 minuta u tišini ti mijenja dan. Druga. Ne uzimaj stvari osobno. Ljudi projiciraju svoje probleme, a ne tvoju vrijednost. Treća. Fokusiraj se isključivo na ono što možeš kontrolirati. Energiju rasipaš kad pokušavaš promijeniti ljude, prošlost ili slučajne situacije. Četvrta. Zamijeni moram s biram. Kad kažeš biram da učim, biram da treniram, vraćaš si moć. Peta. Umjesto izgovora traži lekciju. Pitanje nije zašto se to meni događa, nego što iz ovoga mogu naučiti. Ovo nije motivacija, ovo je mentalna disciplina. Ako ti ovo ima smisla, zaprati snagu uma za još ovakvih sadržaja.